kad vrište, vidite kako teče. 3.12.2020. godine. Malo je kišno danas vrijeme. Radar tamo sa lijeve strane, vidi se lijepo studentski dom u Foči, novi izgrađen. Na Sedonije polje i novi vrtić, vidite što stolja da boja, malo šaren. Sad će bolje biti kao da stanemo ovako. Evo vidite sada. Borimo se. Imao smo malo gore, trebamo pozdrav na drugim gore skretanje za selo Gradac, ono sa naselje. Ne brže od života, ne, ako misliš bilo gdje, moraš parije. Ovo to je Petarska bojena, počarski velika žluda, zemlju zražen zlata. Da, zeleni kompleks, industrijski čuveni kompleks, bolje na Rodne Drine, čuveni počarski mablič koji je rađen malo, mičke Drine, to je to.